Kandidatkinja, osoba koja je educirana, osoba koja je obrazovana, koja je zrela, koja ima političko iskustvo, već ovdje na lokalnoj razini, koja može promijeniti stvari ovdje u općini Viškovo. Prvo, ono što želim reći, mi smo došli ovdje sa ovom novo izgrađenom cestom, 427, cestom koja je eto prije godinu dana otvorena. To je bio jedan od najvažnijih infrastrukturnih projekata za općinu Viškovo, ne samo za općinu Viškovo, nego i za Klanu. Sjećamo se da tu bilo puno problema, međutim uspjeli smo to riješiti. I naravno da općina Viškovo, koja je poduzetnički orijentirana, koja ima zaista marljive ljude, koja diše gospodarski, koja je jedna od najpotentnijih i najjačih općina danas u Hrvatskoj, zaslužila je ovakvu jednu cestu, ali zaslužuje i puno bolji glas. Problem škola i dvorana. Mi smo čuli ovih dana župana Komadinu koji je obećao školu, ali koliko sam ja shvatio, od 2018. već treba otvoriti, a sad obećaje da će u sljedećem mandatu je otvoriti i to sredstvima 40, preko oko 40 miliona od županije i čak 40 miliona bi trebala dati općina Viškovo koje smo čuli sad da je itekako već prezadužena. Mi nudimo drugačije rješenje. Dakle, župan očito nije čitao novi nacionalni program oporavka Republike Hrvatske u koju se u ovom programu, dakle, moguće je financiranje evropskim sredstvima izgradnje škole. Dakle, mi nudimo evropskim sredstvima izgradnju škole. Na taj način ćemo 40 miliona koje bi općina trebala dati preusmjeriti da općina može onda financirati, recimo, jednim dijelom izgradnju sportske dvorane koju su zaslužili sa ovim prirastom stanovnika koji imaju jedini u županiji preko 15%, a znamo inače da je županija po statističkim podacima negdje pad oko 4,6% ima, dakle stanovnika, osim Viškova. Godina, od rođenja živim ovdje, volim ovaj kraj i to je razlog kojeg smo suprug i ja odlučili upravo ovdje odgajati i naše troje djece. Završila sam pravni fakultet i specijalizirala sam pravo evropskih integracija, a odluku o svom zanimanju donijela sam još u djetinjstvu, kada sam mislila da je lako mijenjati svijet. Odrastajući, shvatila sam da su promjene moguće, ali dolaze kroz politiku. Moj program, koji je ujedno i program Hrvatske demokratske zajednice, stavlja naglasak na potrebe mladih ljudi sa djecom školske i vrtićke dobi, stavlja naglasak na izgradnju škole i na izgradnju montažno-modularnih objekata koje će služiti kao sportska dvorana, zdravstveni centar i dječji vrtić, uređenje cestovne infrastrukture, zaštitu okoliša, te na potrebe osoba starije životne dobi i potrebite. Nisam zadovoljna načinom na koji je naša općina zastupana prema županiji. Smatram da smo se kao općina u kojoj se godišnje rodi oko 170 djece trebali bolje izboriti da nam škola bude prije i da smo se trebali izboriti da škola bude financirana u većem postotnom iznosu. Također, nisam zadovoljna sa planiranim zaduženjem u iznosu od 103 milijuna kuna. Smatram da takvo zaduženje uvećano za postojeći dug dovodi do iznosa od 120 milijuna kuna, a kad pogledamo da nam je izvršenje proračuna 2019. i 2020. iznosilo 57, odnosno 56 milijuna kuna, zapravo dolazimo do toga da bi nam se općina zadužila za dva realna proračuna. Sve od sebe da joj pomognem, a isto tako reću jednu rečenicu. Općina Viškovo je zadnjih 50 godina žrtva razno raznih deponija smećem i mislim da Viškovo ima pravo na zdrav život, na čisti zrak i da djeca kao i ostala djeca se mogu igrati u zdravom i čistom okruženju i tu ću dati sve od sebe da Marišćinu dovedemo u red. Ili je dovesti u red ili je zatvoriti.